i slijede nagrade na Coca-Cola kupu za četvrto mjesto. Molim Mira veliki pljesak za jedna svogu Novu Gradišku. Nastupali su Roko Kola, Stipe Petrović, Josip Nikolčević, Vito Devila, Viktor Babić, Petar Barišić, Tin Bilešić, David Petrić, Daniel Maras, Fran Babić, Karlo Kavizan sa trenerom Damirom Šimunovićem. Treće mjesto na turniru Coca-Cola Kupa 2020 osvojila je ekipa Slavija 2 iz Pleternice. Molimo jedan veliki pljesak. Nastupali su Lovro Bratković, Ivan Vidović, Odoblašić Luka, Ivan Ružičić, Noa Čačić, Julijan Kaufman, Lovro Dalić, Stjepan Bajić, Adrian Stadelhofe i Sven Markota sa trenerom Pedrad Čapić. Drugo mjesto na Coca-Cola Kupu 2020. godine osvojila je škola nogometa Orijevac. Molimo jedan veliki pljesak. Nastupali su sa brojem 1 Leon Odobašić, sa brojem 2 Karlo Jurić, sa brojem 7 Lovro Dražić, sa brojem 10 Matija Ivezić, sa brojem 11 Rino Sudar, sa brojem 15 Arjan Maroš, sa brojem 19 Marije Jurić i trener Nikola Mile Kuterovac. I prvo mjesto na Coca-Colinom kupu 2020. osvojila je ekipa NK Dinamo 1 iz Mirovaca. Volimo najveći pjesak za pobjednike. Nastupali su brojem 1 Lovro Frenić, sa brojem 8 Lovro Matoš, sa brojem 10 Lovro Kropotić, sa brojem 14 Filip Delić, sa brojem 7 Filip Kasapić, sa brojem 5 Viktor Jelavić, sa brojem 11 Eduardo Rendulić, sa brojem 6 Dominik Reynolds i sa brojem 20 Ivan Hečimović. Trener ekipe Bruno Pranjić, još jednim velikim mjestom pozdravite pobjednike. Yeah.
i slijede još pojedinačne nagrade za najboljeg vratara turnira i za najboljeg igrača turnira. Najbolji vratar turnira je iz ekipe NK Dinamo 1, Lovro Obradović! Volimo je da veliko pesa! Najbolji igrač Coca-Cola turnira 2020. godine je Viktor Jelavić! I sa ovom završavamo Coca-Cola Cup 2020.